Oca i Sina i Duha Svetoga, neka ostane uvijek s vama. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Sada ćemo pozdraviti gospodina župana, gospodina Marijana Mlinarića, predsjednika vatrogasne zajednice Varaždinske županije. Poštovana braćo vatrogasci, dragi mještani općine Sveti Đurđ, cijenjeni gosti i uzvanici. Danas je stvarno vrlo lijep i svečan dan za općinu Sveti Đurđ. Uz dan općine koju vam od srca čestitam u svoje osobno ime i u ime županijskog poglavarstva, najljepši poklon za ovu prigodu došao je od humanitarne organizacije Florian, od naših prijatelja iz Engleske. To je ovo lijepo vatrogasno vozilo koje će služiti građanima cijelog ovog kraja u borbi protiv vatrene stihije. Sretan sam što sam predsjednik vatrogasne zajednice županije, koja je, možemo reći slobodno, koljevka hrvatskog vatrogastva. Vatrogasna, dobrovoljna vatrogasna društva u našoj županiji su stara i vrlo dobro organizirana. Vidjeli smo to i u vrijeme rata, a i u vrijeme velikih požara na Jadranu, da su vatrogasci upravo iz ovog kraja hitali u pomoć Južnoj Hrvatskoj, dobro organizirani i da su imali dobar učinak. Nadam se da će ovo vozilo služiti toj svrsi dalje i još jedanput svoje osobno ime, u ime županije Varaždinske, čestitam vam dan općine i blagdan Svetog Đurđa. Hvala lijepo. Koristim priliku i dajem srebrnu plamenicu gospodinu Miku Dohertiju iz Engleske. A sada ćemo pozdraviti goste iz Engleske. Obratit će vam se predsjednik udruge operacija Florian, dakle gosti iz Velike Britanije. A prijevod će biti gospodin Stjepan Kovačić. Dakle. Evo, mala pogreška, dakle gospodin Vinko će se prvo obratiti. Fellow firefighters, I'd like to greet you all on behalf of the British firefighters who are here in your town today. Draga braćo vatrogasci, ja bih vas želio pozdraviti u ime britanskih vatrogasaca koji se nalaze danas u vašem gradu. And throughout the length of the country of Croatia under Operation Florian this week. I kroz diljem cijele Hrvatske operacija Florian se nalazi ove sedmice tu kod vas. I want to thank you very much for your hospitality from the community. Želio bih vam zahvaliti na gostoprimstvu u vašoj općini. And of course from the good relations between firefighters which is always existing. I zaista dobrim odnosima, prijateljskim odnosima između prijatelja vatrogasaca koja je uvijek postojala. I would like to thank you very much for the honors that you have given us today. Želim vam zahvaliti na časti koju ste nam ukazali danas. But the best reward we have is to see that we are able to assist our fellow firefighters in their humanitarian work. A najbolja je nagrada nama da vidimo da možemo pomoći našim prijateljima vatrogascima u njihovom humanitarnom radu. On behalf of the British Fire Service Association, earlier today, u ime britanske vatrogasne organizacije danas u toku jutra, We made an individual presentation to the Mr. Gregorić, the Posebno smo se zahvalili predsjedniku Hrvatske vatrogasne zajednice doktoru Franji Gregoriću. And just before I go, I would like to ask a representative from the British Fire Service Association, Mr. Gary Sledge. I prije nego što vas napustimo, odnosno prije nego što se pridružimo vašem slavlju, zamolio bih gospodina predstavnika britanske vatrogasne zajednice, gospodina Gary Sledgea.
to give a corporate representation to the from the British Fire Service Association da uruči znak britanske vatrogasne zajednice to the Croatian Fire Service Association hrvatskoj vatrogasnoj zajednici. Samo dvije rečenice. Želim posebno naglasiti, makar je vrijeme kratko, da ova petogodišnja suradnja između operacije Sveti Florijan i vatrogasca iz Engleske i naših vatrogasaca u Hrvatskoj proširena je i na našu braću u Bosni i Hercegovini i mislim da ćemo tu humanitarnu i važnu djelatnost i suradnju proširiti narednih godina na još kvalitetniji način. Zbog toga se od srca zahvaljujem kolegama iz Engleske. Sada će se podijeliti zahvalnice, a zahvalnice će podijeliti gospodin tajnik Stjepan Kovaček i gospodin Josip Bahat, predsjednik Dobrovoljnog vatrogasnog društva Sveti Đurđe. Štovana gospodo, štovani gosti, u organizaciju ove današnje svečanosti sudjelovali su brojne organizacije, brojni pojedinci koje danas nemoguće spomenuti, a mi izražavamo našu najiskreniju zahvalnost. Nekim od njih mi smo odlučili pogoniti barem mali naš simbol zahvalnosti u okviru u pogledu zahvalnice i priznanja, pa ćemo krenuti sa tom podjelom. Tako pozivam gospodina Mika Dohertija, voditelja operacije Florijan, da primi svoje priznanje. Na kraju, još jedno priznanje našem velikom prijatelju, gospodinu Geri Slegu. Neke od tih pojedinaca mi smo odlučili primiti u naše počasno članstvo. To su organizacije, odnosno jedan pojedinac koji su vrlo veliki obol dali u ovoj našoj organizaciji, u ovoj našem danu. Pa počnemo sa tim. Dakle, prvi počasni član sa današnjim danom postaje gospodin Geri Sleg. Vojna zrakoplovna baza u Belfordu iz Velike Britanije čuvala je ovo naše donirano vozilo tijekom gotovo cijelu godinu dana, šminkala ga i sredila za ovu današnju primu predaju. Pa stoga i njima uručujemo naše priznanje. Thank you very much. I'll give it to the men who are prepared it for them. They are from my brigade and I'll be very pleased. They were very disappointed they didn't come, but because of things that are happening elsewhere in the world, they couldn't. Gospodin Steve se zahvaljuje njihovo ime i žali što nisu mogli biti danas sa nama i on će im predati vrlo rado ovo naše priznanje. Na kraju ćemo i samu postrugu koja je donirala ovo vozilo, koja ga koristila od njegovih samih početaka i dala nam korištenje sa današnjim danom. To je Kent Fire Brigade, područna jedinica Focus Holston Vitain. Još jedno posebno priznanje, kako što smo već rekli, našem prijatelju iz Kent Fire Brigade, gospodinu Geri Slegu. Naše zahvalice danas idu Hrvatskoj vatrogasnoj zajednici, pa molim predstavnika da prinese priznanje. Vatrogasna zajednica Varaždinske županije. U
u Velikoj Britaniji jedna gospođa danas zna za naš današnji dan, s obzirom da je dala veliku donaciju našem društvu i našem vozilu. Mi joj, evo, možemo dati ovaj mali dar, to je zahvalnica koju će njihovi predstavnici odnijeti njoj i nadam se prenijeti našu zahvalnost. To je gospođa Piper. Slijede zahvalnice pojedincima. Gospodin Steve Owen Hughes. Gospodin Mick Doherty. Organizacija Operation Florian. Britanska vatrogasna zajednica, odnosno the British Fire Services Association, South Eastern District. Posebna zahvalnost ide općini Sveti Đurđ, pa molim predstavnika da primi priznanje. Na našem vozilu, vi koji ste bliže, možete vidjeti naljepnicu na kojoj piše Tenderden Rotary Club. To je Rotary Club iz prijateljske na Velike Britanije koji je izdvojio velika sredstva ne samo za naše vozilo, nego i za druga vozila koja su došla u ovogodišnjem kontingentu iz Operation Florian. Pa predajemo u zahvali se njima. Jednako tako, zahvalnica ide i njihovim kolegama i našim prijateljima iz Rotary kluba Varaždin. Vatrogasci iz našeg društva prošli su kroz jednu izvanrednu obuku kako do sada nisu mogli niti se priuštiti zbog sredstva, a i zbog instruktora kakve smo danas, odnosno ovih proteklih dana dobili. To su kolege iz ekipe koja se posjetila i koja je donirala ovo vozilo, koji su nas obučili kako bi mogli u budućnosti što uspješnije provoditi naše intervencije i naš posao. Pa ćemo nagraditi s ovim zahvalnicama i članove te ekipe. Gospodin Ken Brand. Gospodin Kevin Cochran. Gospodin Gary Whitling. Gospodin Malcolm Price. Gospodin Graham Joyce. Na kraju organizacija Eurotunnel, koja je također izdvojila ogromnu donaciju. Još jednom najiskrenija zahvalnost svima. Štovana gospodo, i za kraj ovih poklona i općina Sveti Đurđ je pripremila jedan poklon dragim prijateljima iz Britanije, Operation Florian. Izrada, to je čisto autohtono, vidjet ćete, jedna vrlo vrijedna skulptura, gospodin Franjo Stančin iz Trženice za općinu Sveti Đurđ. Pa molim gospodina Stančina da dođe i da uručimo ovaj poklon. Gospodin Steve. U znak našeg prijateljstva za hvalnosti. Evo malo da... Stojite. Malo teče.